u zadnjih mjesec dana, ne samo dva tjedna, nije bilo uopće takvih situacija da bi tijela bila uopće izvan rashladnih uređaja, a kamoli da bi bila na podu. I onda se postavlja pitanje koje doista jest nevjerojatno i zvuči morbidno. Da li je moguće da je riječ o režiranoj situaciji? E sad, ja mogu razumjeti da mnogi se pitaju kome bi to palo na pamet i kako bi to nešto uopće bilo moguće. Međutim, morate imati isto tako na umu kontekst. Zašto misli da je teoretski to moguće, a na policiji da to istraži. I zato je bolnica jučer podnijela kaznenu prijavu, činim se drugoj policijskoj postaji, da se utvrdi da li je netko to vadio tijela iz rashladnih uređaja da bi napravio snimku. Znači, to je uopće teško zamisliti. Međutim, ukoliko je to napravljeno, to je onda kazneno djelo. Jer se tu dostojanstvo pokojnika zapravo narušilo.